Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, evo, prije nego što najavim naše gosta, da se još jedan put da vam spomenem naše namjere u srpnju mjesecu. Ja sad imamo već neke datume vezane uz ovaj a, kamp koji smo najavili. Dakle, dakle, namjera nam je malo mlađe ljude, do 30-a godina sad, ono, neki su pitali, može 31-a, 32 dakle, nismo tu ono stavili nekakav a, strogi limit, dakle, da dođu malo, eto, ljudi koji bi se malo upoznali, možda tamo 5-6 dana u jednom kampu u šumi, ništa protuzakonito, ništa ilegalno, dakle, na poziciji gdje su se već takve stvari događale, dakle, unutar, unutar sustava, jer nemojte da, eto, i takvih je bilo upita. Pa, malo bi pokušali porazgovarati, malo neka predavanja, malo neki sadržaj, program u takvu prirodi da se ljudi upoznaju, a sve s ciljem one naše ranije ideje da pokušamo stvoriti jednu organizaciju koja bi onda onako nekako iznutra iz, unutar prostora društva politike pokušala potaknuti neke pozitivne procese neke pozitivne promjene koje su toliko potrebne ovom, ovom, ovom našem društvu našoj državi ljudima koji žive koje toliko, su, toliko smo opterećeni raznim raznim nesuglasicama proturječima svađama sumnjama i koje čime u takvom jednom ozračju teško je voditi državu, upravljati i stvarati neke dobre rezultate, a duboko sam uvjeren da, da, smo, da imamo potencijal da budemo onako koš, kao naša nogometna reprezentacija svjetski šampioni u kvaliteti života. Pa evo dragi prijatelji, već, već smo ovaj, dobili smo jedan, jedan značajan broj prijava pa smo već dogovorili Uh, mislili smo samo jednu, jednu rundu jedan, jedan tjedan ali evo čini se da ćemo morati to onda napraviti u dvije grupe dakle evo još uvijek ima mjesta pa ako ste zainteresirani uh, pošaljite nam mail na neke od ovih naših mail adresa edicija ili info uh, predstavite se ukratko tko ste što ste odakle ste i ostavite broj mobitela pa kad sve posložimo kroz možda nekakvi tjedan dva ćemo vam se javiti pa ćemo onda dalje dogovarati kad vidimo ovaj, točno kako bi to sve trebalo izgledati gdje će biti i, i, i što ćemo sve pripremiti za vas a onda jel, na, jesen, na jesen idemo sa drugom fazom dakle nije nam cilj samo raditi takva neka taborišta u šumi nego ipak da probamo stvoriti jedan krug ljudi koji imaju i ambicije i određene afinitete i određene sposobnosti da se uključe u takav jedan proces činjenja nečega dobrog i lijepog za ovu lijepu našu domovinu i za sve ljude koji u njoj žive. E, toliko za sada. Dakle, moj današnji gost je e, arhijepiskop Hrvatske pravoslavne crkve, Aleksandar. Gospodine Aleksandar, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. E, kako se čini ova najava, dakle malo bi pokušali ovaj, okupiti ljude i vidjeti, može li se nešto napraviti, tako, ide, ide, ako ne ide, ne ide, što sad, onda nećemo. Mora se bar pokušati nešto napraviti, ako ne pokušaš ništa, se nikad samo od sebe neće dogoditi. Tako da, to vicu kad Bog kaže, kad čovjek stalno moli Boga, onda Bog kaže pa, da dobije on na, na lot, onda on kaže pa da kupi. Baj, kupi listič, da, čeba, je Jer ima, ja je baš primjećujem to kako ima jako puno savjetnika u ovoj našoj državi. Ljudi nam šalju prijedloge što bi sve trebalo učiniti. To što bi sve trebalo učiniti, u prevodu znači što bismo mi, recimo, trebali učiniti, a s druge strane što oni ne bi trebali. Dakle ima jako puno te jedne kako bi rekao intelektualne pasivnosti. Dakle stalno jedan veliki broj ljudi očekuje da netko drugi nešto učini da, da krenuti nekakvi pozitivni procesi u državi, da se stvara neka dobra atmosfera, neko dobro raspoloženje, da se potaknu neki projekti, poduzetništva da bi sve ono što, što je potrebno u našem društvu, ali sve ostane na riječima sve je to komunističko nasljeđe. jer za vreme komunističke vlade vladavine nije se smio niko isticati Они, кои са се на неки начин изтицали, скратили и са их с тази страна. Тада се никой не е смел истицати. Мора ли са сви шутяти да би преживели, и да би обстали? Е, сад не може се само на неких 30-та година променити ментални склоп, а, а, они, които са отприеживели, па и i njihovoj djeci i tako dalje. Teško je to, teško, teško je da. to komunističko nasljeđe. Pa, ali evo to komunističko nasljeđe i vi imate iskustva sa, dakle evo koliko već, šest, sedam godina čini mi se pokušavate registrirati Hrvatsku pravoslavnu crku koja se temelji na potrebi jednog značajnog broja ljudi koji su na prethodnom popisu ih je bilo 16.700, onda je misteriozno, sad to ćemo isto komentirati na ovom zadnjem popisu, su ti ljudi nestali. I dakle, vi, eto, jednostavno treba, tu su neki ljudi, Hrvati, pravoslavni i ispovijesti i traže nekakav svoj prostor gdje bi mogli i, iz, svoju vjeru uh, slaviti, tumačiti, ispovijedati na način kako to njima odgovara, ali ministarstvo uprave i pravosuđa to ne, ne, ne omogućuje i vrhunac svega prije možda mjesec, dva dana čini mi se Visoki upravni sud poništio odluku Upravnog suda i Ministarstva pravosuđa i uprave koji vam nisu dozvolili registraciju i ste ispunili sve da. zakonske uvjete da bi na, na, na tu odluku Visokog upravnog suda, dakle sud valjda ima neku snagu zakona, se ministar Malenica oglušio, odnosno od koje je već pisao to priopćenje. Dakle, recite o čemu se radi, šta je to da, kakve su to sile tajanstvene koje vama onemogućuju da, da, počnete a, djelovati onako kako i druge vjerske zajednice u Hrvatskoj to čine? Znači, ja, ja pokušavam registrirati Hrvatsko pravo samom crkvu već deset godina. I a, taj zahtjev po kojemu je to riječ je zapravo moj treći zahtjev. А какво е до него дошло, Морам и пак нещо рече, било е то 2016 година, от травня опутил съм имейл до председнико владе, т.да. Томислав Карамарко, за състанак. И 12 свибня ме он примил обанским дворима сад време на разговарали И 4 дана касния, zapravo tri dana kasnije, 15. Tuk, bila je nedelja, bili smo o, na komemoraciji u Blajburgu i sljedeći prvi radni dan, 16. svibnja, podnio sam zahtjev za upis o evidenciji vjerskih zajednica. E, Nedugo nakon toga su so Karamarka izbacili iz vlasti, Uh, наводно, збок uh, нека повреда хрватских државних интереса, а касния се оспоставил да е он бил право, каде опозоравал да че хрватска изгубити она арбитража везена за плинска послование. Али ми заправо не знамо што е позадина и е ли нетко може да видео да е та да он мене примио, па да е сматрал да da je postao preveliki ustaša, pa kad se druži s Hrvatskom pravoslavnom crkom, varda ja potičem iz ona vremena, imam negdje oko 140 godina, dobro se držim za tih godina. I tako znači, 16. svibnja, 19. ako svibnja, 2016. podnio sam zahtjev za upis o evidenciji. Sada, priča ko zna i ko ne zna raznih nebuloza, ali a, svi dokumenti su so javno dostupni. I a, mogu a, oni koji imaju neko zainteresirane potražiti na, na stranici Visokog upravnog suda i Niža Renegirana suda i od ministarstva uprave za informacije, sve tamo stoji. Znači ja, kao Hrvatski arhijepiskup, podnio sam zahtjev za upis o evidenciji vjerske zajednice Hrvatske pravoslavne crkve. Ne neke druge crkve, nego baš Hrvatske pravoslavne crkve. In čak v Saboru se neki zastupniki usuščajo pričati neumnosti, kako ma ne morejo oni, mi ne morejo oni prikupiti petsto podpisov. Morali so, mogli so mene vprašati, jesmo li, kad niso preverili tam, kjer sem rekel, jesmo li prikupili bar teh podpisov. Jesmo, a jesmo li petsto niso, ker podpisi so šeststo trideset a znači več od petsto evrov pa več И а, да, не, да, да, се не би догодило да не стане неки подпис, нещо, неки лист, ми сме министарство доставили оверени препис. Оверени код явно бирежника. Значи, а, препис постои а, у министарство, копие код явно бирежника, оригинал код нас. Зато не са могли нестати наши подписи. A, uh, pričaju još neki, sad neću se zamarati spomenuti neki strpci nešto, neki drugi da smo već evo ispunili uvjet da imamo u On izgleda misli na Hrvatsku pravu zajednicu. On joj je pisao uh, novosti tada kad su bili objavljeni plakati za popis i tako dalje i nakon toga napad na, na toj odruzi sa svih strana. Zamislite čak инспекцийски надзор, али от Министерството на И що са открили? Сви приходи о пет и е 11 000 куна. 10 000 е донирал генерал Гласнович. То са ти фамозни милиони То Той ко зна откуда. Е, така е, а, али заправо тада, 2016, аз съм поднял захтев, за опис о евиденции о име от други хрватских православни верника, чий съм я бил член, а кой е основа Иво Матанович и до тада, до този момент, е веч било 600 години свог послование. Така да и тай увет изпълнен. Али, лако е сега да причати глупости, мани, няма, мани, а нико не дойде да погледа, постои ли църква, ради ли, и какво се заправо догаджа, Али, Znači podnijeli smo mi tada zahtjev i moralo se ministarstvo očitovati, donijeti svoju odluku u roku od dana ali donio je tu odluku nakon 30 mjeseci koje je bilo obrazloženje zašto je ministarstvo odbilo registraciju? koje je bilo njihovo objašnjenje A... ja ću ponajprije reći što je odlučio Visoki upravni sud i tada ćemo se vratiti koje je bilo objašnjenje. Znači, žalili se mi na upravni sud i on opet nekih nebuloza napisao, pa žalili se na visoki upravni sud i pod krajem prošle godine donesena je ova odluka. Znači, broj te odluke, sad to neću Dobar čitati, di. objavljeno je sve na našim stranicama, može svako pogledati na službenoj stranici visokog upravnog suda. Ali, postoje par stvari koje moram pročitati doslovce. Visoki upravni sud Republika Hrvatske i tako da je presudio je prvo poništava se presuda Upravnog suda u Zagrebu, poslovni broj od 15. listopada 20. Drugo, poništava se rješenje Ministarstva uprave Republike Hrvatske od 16. sečan 2019. рече, наложи се тужи никой на, на кнадите, тужи тири трошок, трошок управнок спора от износа от 10 тисча и да, и нещо куне и тако дави. Сад. и управни суд у своя пресуду окори с тужителя Хрватско архиепископа Александра уствърдил да е, цитат, он у управном спору успио от цялости. Той е рекал Високи управни суд. Относно сви наши аргументи и докази о пълност са свадени и в складу са законом. закона. Високият оправдате съд е също оценил, да су цитат решение на министерство управе и първостна пресуда оправнох суда, която го потвърждава о пълност незаконите. Значи, не чу читати пет страници текста, али да, доволно е да люди чуят Ових пар ствари. Значи, били смо ми оправо, и още от първог тренутка, а тази първи тренутък е 19. -и свивен 2016. Све, що се након тога догодило са стране Министерство оправе, страна оправно суда, на онай е незаконито. И, ело, тук решението доне да донел Високият управителни суд. причекали сме неко време, защото мора Министерството, сега сада и управе да донесе отлук. Али Нова решението е иста као и стара. Значи, ама няма, бар някоя разлика. В своя, в своя, в своя, в своя, Uh, dava upute kako se mora obrazlagati, kako se obrazlaža sudska rješenja i tako dalje i kaže da se uh, ministarstvo uprave ne smije vezano za, udru, za našu udrugu, pozivati na zakon o udrugama jer je leks specialis, zapravo zakon o pravnom položaju verskih zajednica. I u tom novom rješenju koje slijedi, a koje potpisuje ministar Marenica, samo jedna rečenica, citat, rješenje. Odbije se zahtjev Aleksandra Radojeva Ivanova, hrvatskog arhijepiskupa za upis vjerske zajednice pod nazivom Hrvatska pravoslavna crkva. o evidenciju. I, kako obrazloženje daje? Kao da ova presuda ne postoji. Tu sad neću citirati, neću čitati dosuce, nego kaže Vezano za aktivnosti udruge, stvarno je Visoki upravni suk propisao da se mora poštivati zakon o pravnom položaju vjerskih zajednica, ali tamo postoji samo jedna rečenica, da je zajednica vjernika morala imati udrugu pet godina. Čak ne piše da je u trenutku podnošenja da ima udruga, nego da je ikad postojala takva udruga. Od i uh, ministar kaže ali to nama nije dovoljno zato ćemo se mi pozvati na zakon o udrugama a to što je pa, visoki upravni sud već uh, rekao da se ne smije to je samo jedan primjer i nakon toga nastavlja uh, isto što je bilo u prvom negativnom rješenju koje je proglašeno nezakonitom o, o broju potpisa kaže neki su so nekateri od onih, ki so tam navedeni, nimajo OIP, neki so, a, a listovi niso numerirani. <laughs> znači, a, ono drugo je večja glupost od ono prvega, ker na začetku tega rešenja piše, dostavljen je prepis popisa vernikov, ki je overen od javnega ne ležnika, taj in taj, ki je vsebinski. Неки брой листова и 63 да. броя подписа. и то е све, явни бирежник <съкълзвав> повезал и посочиш там биле, значи а, с една страна зна се колко е листова. те са <съкълзвав> номерирани от публичния билежник, брой, той -бро... не по е не по то... <съкълзвав> е, не, не би, не не би, не тако, нещо. не би, не би, не би, не би, не би, не би, Па имаме ми десетък чанове из Сърне горе. Кои не могу имати хрватски оиб като са държавлени Сърне горе. Али и тази попис обченито е незаконит, и закон тражи да подносите захтева, мора да оставите акт, из кое е видливо да верска заедница има више от 500 чланова. А правилник министарства прописуе да се мора да оставите попис верник. И сад, ако е то закон прописал, он би Uh, све предвидио. Uh, Ко се може там попис... Може ли то бити странни държави? Не може. На кой начин все то иде? Али къде правилник? Добре, тези 10 сеногораца ви имате доволно... И И заключуе. с тога ми не можем прихватити... popis vjernika. Da. U čemu, čemu je stvar? Zašto? Ministar, jer to onda sad ko ide po onoj Titovoj, ne nemojte se držati zakona ko pijan plota, to je otprilike ovo što ministar Malenica znači dobio je uput u rješenje upravnog suda, on ne poštuje, on da dalje po svom. U čemu je stvar? Zašto je li dobio neki novac ili ima neke privatne interese ili ne razumije ili u čemu je? Ma, znači, zašto ministar Malenica čak, to? čak smatram da а ако самок министра питате, да че го неки новинар питати, защо е такво решение, незаконите, очегледно незаконито подписал, а да му унапред ясно да е незаконито, значи, он по мен би се срамил от такво решение. По мен он добил налог да толчи. От кога? Кому е то наложено? Е, па кому може да наредите, кой е няма шеф. Pa tko šta? Mislite Andri Plenković? Eh pa. A zašto, zašto bi andrej Plenković imao razloga da se ne registrira na e, Hrvatska E, sad to ne znam. Znači, upoznao, razgovarao sam osobno s većim brojem ministera. I ne samo. I drugi ljudi koji su na visokim političkim položajima. I manje više su mi svi rekli da mi vas podržavamo, ali sada je politička situacija takva da se ne smije registrirati HPC. Što to znači? Kakva je to politička o Niti situacija. Ja ne znam kakva je ta politička situacija. Ili to možda zbog toga što su u koaliciji sa SDSS-om, Srpskom demokratskom strankom? Ili... Čak mi i to ne izgleda nekako um, logično, jer да би а що би що би SDS се су сметал православна не А, не, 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 е питане е SDS значи, а, какъв е интерес предспредник владе? влада? Что е нему? Нема интерес да буде на власт. Значи, а, сви кажу, ма, има он три гласа SDS-а. Као да са они па neki верници, па baš що е з Бог верски не го подржавати. А, али не о томе ствар, јер Кад би била регистрирана Хрватска православна църква, първо, а на следващия избора, кат се он яви на избори и каже «Ево, ми смо регистрирали Хрватско православна църква», не му е заемчено да ще бити негова странка победник на избора. Йошо овом сазиво може отмах, кат бъде регистрирана Хрватска православна църква, да обити 15 или 20 гласова Tako da neće mu biti bitno hoće li biti ona tamo tri glasa od nekih A, profesionalnih da dobio, Srba. Misli da bi HDZ dobio više glasova ako bi registrirao Hrvatsku naravno da bi dobio. Zašto mislite da bi dobio? Znači puno je normalnih i, i razumnih ljudi koji bi procenili da je to jedan domoljubni korak. A što mislite koliko ima Hrvata pravoslavne vjeroispovijesti u Hrvatskoj? A, e, Ovako vaša procjena. Popis je dao še, za one pred prije deset godina, ali moguće je da se ni tada nisu svi popisali. Koliko ima zapravo? Znači, s velikim nestrpljenim smo čekali a, popis stanovništva da vidimo što će biti. Naivno. Mislite na, na zadnji popis prije godine? Na koji, da. da, da. koja je sadašnji 21. Naivno smo to iščekivali. I sad, znači, po moje, po moje може да 50-60 тисяч. Хрвата православна вяра. На право са не вярят. На Да. Тежко е образложити и е боле да о емисии говорим о другим стварям, а не го улазите mm -hmm. от таким деталям. Али, чак ни е нити битно как е фе брой Хрвата православна са Нити има ли православат са сръбска народност а хрватски държавнани о хрватско. И нити... Све то е абсолютно небитно, ер по канону у Хрватској држави мора постојати православна црква Хрватске. Сада, е, тоа е нека позитива о негативи, тај рад у Украјни отвори у ја очи, више људи су видели што се догаджа да у Украјни, каде е постала и обновлена аутокефалност православна црква Украине, да е то прозорокова рат, Русия е русия изгубиа своите интереса. Сада сме ми у Хърватској у ситуацио о која е била Украина прие. Јер постојане такве институције Србије у Хърватској говори за подреженост Хърватској држави Србије. Uh... A što kaže Bartolomej u Carigradu, dakle, taj nekakav starješinja pravoslavnih crkava? Kako, jeste li imali mogućnost s njime komunicirati oko tog? Jer Bartolomej je u konačnici i priznao tu ukrajinsku pravoslavnu crkvu, koja se zove pravoslavna crkva Ukrajina, čini mi Točno, kao što i srpska pravoslavna crkva nije, to nije naziv, on nju naziva pravoslavna crkva Srbije, kao i Uh, Македонска православна църква не е то, нито е она църква сърба, нито е ова църква македонаца. То е по нему православна църква Северне Македония. По държави, то е мишлене цари градског патриарха. Добре, јесте ли били възможности да А, znači, а, а ви као да се не сечете какъв е бил тази догаджа и каде е обновлена аутокефалност Украинске църкви. Кой е там бил? osim poglavara te ukrajinske crkve i carigradskog patrijarha, i između njih, u sredini, jedan malo više od njih dvojca, tadašnji predsjednik Ukrajine, Petro Porušenko. Tako to ide. Znači, nije to pitanje za mene, pitanje je za hrvatski državni vrh. A, a dobro, kako to da su Hrvati pravoslavni vjeroispovijesti nestali u najnovijem popisu stanovništva? e sad znači mm, prošle godine kad neko vrijeme sam istraživao kako će biti popis što će biti pa pisao pripremio sam se imam tu uh, svoju korespondenciju s državnim zavodom za statistiku uh, ali uh, ipak uh, najprije moramo vratiti <gleshearted> na to št kakve su so Податки са, които са недавно о, о, обявлени. Що от тим податцима пише? А тада да че му разправляти, що е и како било. Значи, на том попису, верници по етничко подредло, има као харвати православци 15980. На приешно ми бил 616647. Ali ima puno ствари, да томе, че а има пълно непознатих ствари, о том не ще му говорите. Коя са остари православци? Има има сърби православци, 11250, а има и сърби католици, 2042, и сърби муслимани, 38. Значи ако су сви сърби православци от тогава и обраното на значи сви православци сърби, току слови 2042, кои са сърби, а, католици или косо, това не кой 38, кои са мусульмани, а сърби са. А кои са они там, 20-30 тисуча, кои са атеисти? Нити они не са сърби. Ели? Е, са тари от им ствари, ма никой не размишля. И така, значи, 1 листопада 21 година, организирали сме ми натискавано конференцию в Европском дому, къде сме покушали разяснити цялото ситуация и да е в овом делу попис а, незаконит. Когато съм питал Хрватското завода за статистико, какво ще бите изяшляване верски на верским свободи, може, каже, ма они кажа, слободно, слободно, свако може да написат и i gledam na njihove službenoj stranici, stvarno je tako objavljeno. Postoji formular, očekivali smo da će na ne elektroničkom, a na fizičkom popisivanju, da će ljudi ispunjavati vlastoručno tok, papirno tok formulara, naivno. I nakon toga, dobro, pitao, dobio odgovor, a umeđu vremenu, kada je bila rasprava o Saboru, o zakonu o popisu stanovništva, je Pupovac tražio, a i to je prihvaćanje nego amandman, da se Hrvati izrašnjavaju o svojoj pripadnosti vjerskim zajednicama. Ne kao što je bilo popisu, na popisu 11. Hrvati, pravoslavci, Hrvati, katurici i tako dalje. A znači, narodnost i veroispovest, nego po vjerskim zajednicama, određena vjerska zajednica, ali samo onima koji su so registrirani i imaju ugovor sa državom. <laughs> znači, to je bila narazna E, znači. Vi niste o... registrirani i ne mogu Ne prije nas i Crnogorska pravoslavna crkva, ona je registrirana, ali nema ugovor sa državom Hrvatskom. A mi, mi nismo registrirani, nemamo niti ugovor. I odmah, to je bil njegov zamisla, njegova ideja, odmah bili su so naši genijalni saborski zastupnici koji su... So, Jel' bilo I, rasprava koja Tako I ja naivno pitam ponovno državnog zavoda za statistika. Dobro, sad, ajde, recite mi vi kada je to tako, a to je prihvaćeno. ajmo recite mi o kojem će se vjerski zajednica i ljudi izjašnjavati. I oni mi šali popis I na popisu piše Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj. Ja njih pitam Добро, откуд вам е тази попис? Еспециално в Хрватското не е описано евиденция, т.е. не е регистрирана. И има оговора, но не е регистрирана. Значи това е обраната ситуация с Църногорското. Али Поповец е казал, че трябва да се и два овета, а не е един. Значи е СПЦ не изпълнява един от два овета, стога и она не може бити на този попис. И отговорили ми хората, че ми сме този пописа добили, iz ureda komisije za vladinog ureda komisije za odnose iz vjerskih zajednica, koji registrira vjerske zajednice. Ja, naravno, mu objasnio da registraciju ne vodi taj ured, nego da vodi ministarstvo uprave, citirao zakon i tako dalje, i oni već prosvjetljeni, meni zahvali, zahvaljuju, e, mi ćemo sad njih pitati i čekam ja da vidim što su so dobili od ministarstva, pravo suđaju uprave već, i oni dobili isti popis. I rekli, re, re, re mi, ma evo, ako vi nešto hoćete, tražite vi njih i vi pitajte. E sad, znači, u tom smislu, ako vjerska zajednica koja je na ponuđenom popisu mora biti registrirana i da ima ugovor s državom, a SPC ne smije biti na tom popisu. Zadobro, kak je prošao taj zakon ovaj, u saborskoj raspravi? Pa znači, nije nitko od zastupnika primijetio u čemu je kvakao? A niko za, čemu je ama zapravo, osim mene niko nije primijetio tu situaciju. Fino je, pa lukav je. moramo mu se priznati da je... Ali, ali a, znači, ma, ma, lukav je, lukaf po lukava go, po onoj koja je lukav. Znači, to nije neka pa pozitiva. Inteligentan, je, moramo priznati znači, to vješto. Znači, Такъв на овай се начин изяснявали люди на попис от 2001 о верским То е било от равню 2001. И тада от е, 250 000 правосаваца у Харватской, као членова Сръбска православни църкви изяснява се 43 400 и нещо. što znači 18% od svih tadašnjih pravoslavaca su izjasnili za SPC. Ali što je još bitnije od toga? Da je ona potpisala ugovor s Račanom godinu i pol kasnije od prosinca od 2002 a je registrirana u Srbiji 2006. još četiri godina kasnije. Арионата още оме, що не е регистрирана в Сърбия, не е регистрирана в Харватска, не е регистрирана нигде, она е понуджена на попис 2001, па се свободно мог би изяснити о няой. Е, сад, какво е стане сада? Наравно, да се никой не е изяснил о и право, само е сами църкви, като то е било абсолютно немогуще. Теоретски е поставила нека могучност да под напишеш нещо нещо, що и мислим и я, и много и още люди написали да смочано и на права православна църква, али да ми сустав не дозволява да то тамо негде напишем. Али който ще ти гледат и тиха напомена. А междутим, истом том времено, при пописа, се Хрватска държава побринула, да тако зване Сръбска институция у Хрватско, има Сръбско народно вече, сега да не набраем, они са заеднички организирали кампанио, плаката, велики транспаренти, велики, как се каже, джамбо плакати, да, джамбо yeah. плакати, на кое има пише, Буди е сърбин, значи у Хрватской се позивају неке сърби да се електронски изјашњавају као сърби. Случайно се е то поклопило да са ти нихови плакати обявлени на дан, като са и наши обявлени. Де сме ми позивали харвате, по хрватско и харвате позивам, колко че ще позиват кинези, да се изяснява и окао за хрватско кезика и за хрватско право църкво. Е, та да какъв е напад бил на хрватско право църкво, със страна е огрожених сърба, али, ево, цяло, цяло ту кампанию, СДСС-ови, джумбо плакати, спотове на телевизии, све буди е сърбин, плача хрватска държава. А що се догача? Значи, они и Сърбие, кои там живе, а хрватски държавни си, а не сме удочи у хрватско избок неких разлога из времена домовинско града, нима е било омогучено да се на подписи To je bila svrha cjere priče, a, a, ali po najviše svrha je bilo da se nikako ne smije dopustiti da se Hrvatska pravoslavna crkva negdje pojavi. I što od toga slijedi? Ipak nešto je Hrvata pravoslavaca, tu je napisano neke 16.000, ali zanimljivo je da još prije 3-4 mjeseci predsjednik Srbije rekao da je u Hrvatskoj 40.000 Hrvata pravoslavaca. Приешни месеци... Да, къде то рекол, не съм то видя. Реко, реко, да, да, да. Откот он то знам, не знам, вучиш, да. Да, и у Хрватско е 40 тисича Хрват. 40 тисича Хрват е прел Приешни месеци е то рекол Саво Штърбац, само он... Не, Вучич е рекол 30 тисича, а Саво Штърбац 40 тисича. Ма да. Приешни месеци. Що би тоа требало значи? И да е то забринувајуче, и да е понемо тоа немогуче и така дали и така дали. A sad, otkud njima svih tih podataka? Znači, postoji mogućnost da, jer na tom popisu ima nekih, recimo, ostali kršćani, skoro 180 tisuća možda su dio Hrvata pravoslavaca prebaceni tamo ili ostale religije, 34 tisuća, ne izjašnjavaju se, 51 tisuća, nepoznato, 53 tisuća, nije član niti jedne od navedenih crkve i verskih znanica, 15 tisuća, 350, to ti je sve 300 tisuća ljudi. Možda je tam negdje su ugurani oni koji su izjašnjavali kao članovi Hrvatske pravoslavne crkve i kao Hrvati pravoslavci. Ali što slijedi iz cijele te uh, bogato plaćene od Hrvatske države kampanije. Sada Srpska pravoslavna crkva, a cijela je Hrvatska država za nju radila, kao što rekao, sada ona ima, koliko mislite čanova, 1518. Znači, ako taj broj usporedimo s onim brojem koji je bio 2001, като се изяснявали за верско заедно, 43 те 10440, е садашния брой 26 пута мани. Значи, за доследичек пописа, ако се настави, може да че бити 50 чанова е, Сръбска правосна църква в Хрватско. Ови чанови СПЦ чине 1,18% свих православаца у Хрватской. А сад, ко са ти људи уопће? Значи, на, на, като се зброј да у Хрватско има от, от прилике 50 свеченика Српске православне цркве, има 5 до 7 епископа, непознати број монаха, стутинак службеника, нешто администрации, от у црквама и запусеници, они који тамо чисте, продаје свеће и тако далее, и нихове обители, и спашче, да су то ти 1500 људи,

Znači, znamo mi, <laughs> sad ispada nešto po čemu je Hrvatska jedinstvena na svijetu. Znači, kad se uzme ovaj broj od 1500 vjernika i podijeli na broj svećenika i episkupa u Hrvatskoj, SPC, ispada da je a, jedan svećenik na 30 vjernika i jedan episkop na 200 vjernika. Ako se <laughs> to prenese u Srbiji gdje recimo ima recimo šest miliona pravoslavaca, a da budu svećenik po trije zvernika ispalo da, da moraju kad bi bio isti omjer, tamo biti 200 tisuća svećenika i 30 tisuća episkopa. Što nije moguće. Znači a, takvi, a, takvi omeri su moguće samo u Hrvatskoj где хрватска държава то плача. О, и... О Сърбия никако. Сърбия не плача нищо сръбско и православна църква. Никой от, до... от своя държава не добие нищо. И сега, ако израчунамо да оних 20 милиона куна, кое от прилика сваке година добие СПЦ из хрватска държава, тости неки, речем, 3 милиона евро, изпада да СПЦ добие от хрватска държава godišnje po 2000 eura po vjerniku. A ako negdje postoji takva vjerska zajednica koja dobije takav novac od bilo koje države, recite mi i da kažemo da smo i mi kao i oni. Da. Pa dobro, znači dvije 2000 eura po, po, po vjerniku. vjerniku, to je lijepa, lijepa stimulacija recimo da dođe Isus Krist na zemlju sada i da vidi da država plaća 2000 eura nekome da, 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 bude kršćanin, pa sigurno bi bio zadovoljan, pretpostavljam ne? bio bi sretan kad bi to vidio. Ne? I pa daj Bože da bude on sretan, ali ne znam, hoće li baš A, da li sad, li biti sad, sretan. Kad bi, kad bi zaista, evo sad, kad smo ga spustili već na zemlju, šta, kako bi on komentirao, dakle, sve ove tu, šta kažu u SPC-u, recimo, u Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, šta kažu u Katoličkoj, ne, pa sve bi to trebali, vi bi svi trebali biti braća po Kristu, jel? Pa, trebali bi biti, SPC se odmah oglasila, занемарила то да има и они само 1500 верника, а, да са масно плачени от хръцка държава, или какво, весели се да на попису, судячи по попису, въобще няма верника в хръцки православни църкви. Значи забранено е да то бъде, али ево, ми се веселимо да них няма. И сега замислите, е, ево, то е начин да се да седашни догаджаи Uh, каквото да кажем, рефлектируя о будущност. Након 150 година, ако някой хоче проучава повест Хрватске право, само и църкви, и погледа попис на нищо в 2021 ви гледа, па на нему, на том попису да то е службени документ, ни е било да, јас, да. Uh, вярника Хрватске право, само и то И този е още един доказ, да них нема. А е поглед от този малко трансцендентния квир, трябва ли би сви заеднички, заправо, заговарат и идеи, А, мисли... пало ми е нещо на памети, прие нощо поставете ваши питания. А, замислите, що би било, да е тада, в 16-те години, министърство добило изправно, законнито отлуко и регистрирало хрватско право само на Що би било на том velikom posvećivanju vode, koje sam ja šest mjeseci kasnije održao na cvetnom trgu. Bili tada, Pupovac opet govorio da je HPC postojala samo za vreme NDH, biri tada Porfirija rekao da Hrvatska pravoslavna crkva će biti tada kad mi to odlučimo, ne znam, ali možda će sada netko od njih komentirati presuda Visoko upravnog suda. Mi nismo prestari da znači nastavljamo sa svojim radom i a, očekujemo da, će, da, ćemo dobiti odgovarajuće rješenje. Da, uh, teška priča, ne znam rekao sad. Potpuno sam zabravil, kaj mislim dobro sad to je ta neka tajanstvena ruka očito koalicijski partner vi ste valjda konkurencija srpskoj pravoslavnoj crkvi to je borba možda za nekakav utjecaj podjela nekakvih ovaj, novaca koji se dolaze iz državne blagajne pa ako bi jedan dio dobili vi onda bi vjerojatno oni dobili manje ako bi se ispostavilo da taj dio vjernika s njihove Da daje odgovor na to pitanje samo dva propisuje da se SPC mora opisivati na imovinu. A mislite, ove ovaj, protokoli... Im... Da, da, da. Da, A, da, da. I sada se još uvijek se SPC upisuje na pravoslavnu imovinu koja nikad nije imala u ja, znači protokol... Ona nema niti u Srbiji, pa će imati u Hrvatskoj. Protokol broj 66, Evo je od prijatelji naša knjiga, protokol veliko ideologije. Pomagati na svaki način, znači protokol memoranduma 2 Srpske akademije znanosti i umjetnosti, pomagati i na svaki način izistirati na ostvarivanju imovinskih prava Srba, srpskih društava, kulturnih poslovnih, srpske pravoslavne crkve. Otvarati svim sredstvima, pomagati ostvarenje tih imovinskih prava. Svugdje gdje postoji neko uporište u, u historijskim imovinskim pravima na nekretninama. I imovinskim pogotovo, pravima kod, na nekretninama. Tu Aha. pogotovo kod Srpske pravoslavne crkve i srpske društva, svim sredstvima, dogovorima, zamjenama, kompenzacijama, pritiscima političkim ustupcima pozivanjem na prava manjina i slično naglašavati povijesne nepravde koje se moraju ispraviti otimačinu srpske imovine u doba ndh komunističke jugoslavije ili u sadašnjoj hrvatskoj nakon što se uđe u vlasništvo nekretnina staviti ih u prihodovnu funkciju evo znači a pitanje koje ste malo prije mene postavili, postavili, nije na mene, no meni, nego Hrvatskom državnom vrhu. Isponjavali, isponjavaju li oni onome što je propisao san od Da, evo je protokol 79. Pripremiti se za popise stanovništva zakonskim rješenjima kojima bi se omogućilo lokalnim Srbima da sami sebe prebrojavaju kako bi se došlo do omjera koji će srpskim zajednicama omogućiti maksimalno sudjelovanje u vlasti u susjednim zemljama na lokalnoj državnoj razini. A na to je Popovac ponudio, znači. samo su odbiri da Srbi popisio je ja, Srbi, ja sam skratio priču. Ali ja. dobro, ovaj... Pa gdje je tu Bog, gdje je tu Isus, gdje je tu vjera, gdje su tu načela, gdje je tu duhovnost, ono sad kad se pogleda da država koja, je država eto ministar malenica dolazi iz tog jednog okruženja nekako pretpostavljamo katoličkog ambijenta pošto je to većinsko dominantno, pa kako ono, kako, kako razumijeti da, evo, to, sa toliko negativnosti da vam tu prebrojavaju te ojbe, pa nisu bile stranice numerirane, pa dakle, to, to je baš onako jedna, jedna, rekli bi, gotovo, onako provokacija na takav način odbiti, odbacivati, evo, već deset godina kažete da tu uporno pokušavate, trudite se, e, puno puta smo i razgovarali, naši gledatelji vjerojatno vas već Prepoznaju iz, iz svih tih vaših ovaj, pokušaja. Po čemu je to stvar? Otkud ta, ta tolika mržnja prema Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi? Ne? Već sam rekao da sam razgovarao sa puno ministrima i zastupnicima, čak i iz hdz ali namjerno neću reći kosuti da im ne bi naštetio. Oni znate koji kažu mi vas podržavamo, ali sada situacija politička nije baš. To je odgovor na moje pitanje. Da. Znači, malo ima kukavičluka, malo nekih svojih Pa najviše naloga. Naloga, pa onda malo neki interesi, očuvanje pozicije i tako dalje. Ne? Znači, svi, bi, ovaj, svi plješću onim hrabrima, ali nitko ne bi htio biti... Znači, svi plješću junacima, ali nitko ne želi biti junak. Jel, da, da. to je to, ne? A, pa, kada ste spomenuli Ukrajinsku pravoslavnu crkvu, to je dosta zanimljiva ta situacija u Ukrajini, gdje je bila, gdje je bila aktivna ta Ukrajinska pravoslavna crkva, koja je zapravo formalno ispostava Ruske pravoslavne crkve. Ja, na podružnica. Da, podružnica da. te Moskovske patrijašije i koja je kako je rat tekao svoje neku kombinacije, u jednom trenutku je raskrinkana kao dio nekakvog ruskog vojnog, političkog ili obavještajnog miljeja koji zapravo unutar ukrajinske države pomaže napadače na, na Ukrajinu i onda je došlo najprije do osipanja te uk, ukrajinske pravoslavne crkve, prelazak na tu pravoslavnu crkvu Ukrajine, znači na tu stvarnu, rekli bi ukrajinsku, ne? a nedavno se dogodi jedan čin gdje su jednog, jednog svečenika te ruske, ukrajinske pravoslavne crkve osudili za nekakvu špijunažu na nekakvu subverzino djelovanje i stavili su mu onu narukvicu na, na dole, na, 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 na nogu da ne može, dakle osudili su ga na nekakav kućni pritvor. Ne? A, šta to znači? Pa, mislim, kako je moguće da crkva bi se trebala baviti nekakvim, opet smo, ono što sam ranije rekao, propovjedati Isusovu, Isusove poruke, kako sad odjednom je netko osuđen za, za eto, ako je to tako kako u presudi je rečeno, za pomaganje agresije, odnosno napada na, na Ukrajinu. Kao što rekoh, rat u Ukrajini je otvorio oči nekim ljudima u Hrvatskoj. Nama je najbitnije što se u Hrvatskoj događa. Ali nije da se je sada crkva Srbije pokazala o nekom... друго мрухо нещо, що ни е била. Моне Мо не се и още на почетко 90-тих за време на миско крата показала къде хушкала на Република Хрватско, на, на хрватски територии, на, да не набравям, све се то зна. Къде тада ослужена за геноцид на судово Паризо. И као да се е све заборавило, каква е била то организация и што е радила. И након тога сме ми сви в забринути за добробит бит церкви, църкви, е осъджени за геноцид. И коя хушкала на обияне е, хрватског становнища. Е, сега, значи, не е то питане за мене. Опет, питайте они, кои, кои ма са се очи не су отворили от ситуация в Украине. знаете да съм недавно я пресуджен, елго, сбък онок с... odjave na jedan televiziji da. prije 7 godina gdje sam ovaj, pokazao da srpski svećenici na čelu sa Porfirijem, Patriarkom, pjeve četničke pjesme, ne? I sad zapravo presuda je, mene su osudili da je to govor mržnja, to što on pjeva, dakle, veliča četništvo, ne veze, ne? I sad zapravo, pošto je to koalicijski partner, dakle, SDSS i koji onda pretpostavljamo potpuno Srpske pravoslavne crkve i tako dalje, to je taj neka indirektna veza, ispada da, da onda HDz koji je taj koji, domi, koji vlada državom koji imenuje dakle to državno sudbeno vijeće dakle ne oni jel, opet ćemo pričati ono o trodiobi vlasti jer to je priča za malu djecu zna se tko postavlja suce zna se koji kako donosi ovakve političke presude iz toga onda ispada da naši dragi hadezeovci imaju novu stranačku himnu i ona ide otprilike ovako uh, šta se ono na dinari sjaji, džujičeva, kokarda na glavi. I evo ja pozivam, dragi prijatelji iz Zagreba, kad prolazite tamo pored, pored zgrade HDZ-a, tamo kod Džamije, pa zapjevajte mi onako pod prozorom, evo tu njima toliko dragu pjesmu, jer oni su mene osudili zato što sam ja upozoravao da je pjevanje te pjesme možda, šta ja znam, nije baš primjereno pjevati u Hrvatskoj takve pjesme, jer taj pop Đujić je ono svašta radio za vrijeme drugog svjetskog rata, njegovi nasljednici u domovinskom ratu, ali u HDZ-u vole očito pjevati pjesme o popu Đujiću, pa evo, na, kada prođete tom zgradom, zapjevajte im, neka, neka, neka se vesele ljudi u HDZ-u kad čuju taktove te pjesme o popu Đujiću i onom mitraljescu koji, kak ide nam, čekaj mala mene mitraljesca i tako dalje, ne? Ovaj, uh, očito Andrej Plenković i ljudi iz HDZ-a vole te pjesme i to je sad po svemu sudeći će onda možda i već i na sljedećim izborima njihova nova himna, znate. A mogu ja nešto napomenuti? I otpirati, jedan događaj, ne? ma ne znam tu pjesmu, <laughs> <laughs> uh, jedan događaj, znači tada kad ste bi, vi bili voditelj emisije Markov trg na televiziji Z1, to je to vreme, И от той емисии приказане е и видеозапис, кое при тога постоя на YouTube, огашена е телевизия за един на три дана. Да. И била велики просвет в Загреб. А, а, где съм и я судялова. Након тога, 3-4 дана након ток просвета, Харте я обявила, да, након што се поглавар Хрватска православна църква придружил просведо, митрополит Порфирие се изпричал. Сад. А, вярвам да се он стварно изпричал, като кат, са то рекли. А изпричал се е да е схватил, да зна, да то, що е тамо радио, не е баш он радио, него е он наручил да остали раде, стои още горе, не е било изправно. Схватил и зато се е изпричал. Е сад. ако само он сматра, да оно, що е тада, там учинил, ние е изправно и зато се мора изпричати, где е ваша кривня... Я... Не съм я не, не мога то... Значи, само, само он сматра да е крив и зато се изпричава. А, да, знаете, живел, ХДЗ... Đujićeva kokarda na glavi. Živeo HDZ, živeo, živeo. Dragi moji hdz žive živeo HDZ. Sram vas bilo. Zaista sram vas bilo. Ono, to je nevjerojatno ka... To, ne samo da, me, da, da, da ta situacija koja se meni dogodila, nego i ovakvi cirkusi koji se događaju oko, oko Regista. Pa dobro, gdje je tu... Gdje je tu sve ono što se događalo za vrijeme domovinskog rata? Mislim, to nije mi jasno kako možete od toliko nisko pasti da zapravo na neki način obezvrijeđujete sve ono što, što, se 90. godina u domovinskom ratu i u političkom pogledu postiglo, učinilo, žrtvovalo i vrlo skupo plaćalo. Evo, evo sad jedan, najnovi, najnovija jedna zanimljiva situacija. Evo da vidimo sada kako naši dragi HDZ-ovci sa ljudima koji vode eh, pripremaju državni stručni skup Srbi u drugom svjetskom ratu u Karlovcu od 3. do 5. srpnja. Ajde, lijepo, neka se neka ljudi malo čuju o Srbima, u drugom svjetskom ratu, ali vidite, jedan od, jedan od predavača biti će doktorica znanosti, samo malo di sam to, di je ta? a ne, da, doktor, doktorica znanosti Snežana Šević iz osnovne škole Borovo, Borova, tamo pored Vukovara. E sad, u redu, neka dođu tamo neka priča o tome šta su, kako su Srbi, bili u drugom svjetskom ratu ne bi ništa lošo u tome. Međutim, doktorica Snežana Šević je 1996. godine ovaj, uh, pisala, evo treba smo što je u svom političkom životopisu napisala. Dakle, Tanja Belobrajdić je objavila jedan vrlo zanimljiv tekst na, na ovaj portalu Projekt Velebit, gdje je onako istražila malo uh, spisateljske uh, vještine i, i ambicije i nadahnuća gospođe, gospođe Snežane Šević i sad evo kako ona kaže da je u svom životopisu pisala 96. godine, kaže, političke prilike uoči ovog građanskom rata, dolaskom HDZ-a na vlast, razvijale su se ogromnom brzinom. A sve je počelo mnogo godina pre kad Srbi opijeni parolama bratstva jedinstva postaše slepi i glubi na sve političke mučke i zavrzlame. Odrekli su se mnogo čega da bi drugima udovoljili pokazali im svoju čistu i neiskvarenu, a vjekovima ranjavanu dušu. Za ovo vrijeme drugi su potaj kako samo kukavice umaju kovali planove i čekali ih. Podmuklo čekali da Srba nestane, Jugoslavima im je postala tesna, prvo se je ocepila država Slovenija, a Hrvati, pazite, koji se odvje dragi HDZ-ovci, pazite dakle šta piše i o Hrvatima. Ne? Dakle, Hrvati koji su se oduvijek skrivali iza tuđih leđa, jedva su to dočekali, organizirali su demokratski izbor, izabrali tuđmana, čime samo govorim da je tuđi čovjek, i proglasili Srbe manjine, Hrvati su svuda vešali svoje šahovnice i promovisali svoje ustaške ideje. Srbi to nisu mogli prihvatiti, ne? Podborci Ševička smatra pobunjene Srbe i onda kaže... 2. maja 1991. hteli su u borovu selu izvesiti šahovnicu. U selu gdje su dvije, tri kuće Hrvatske izvesiti šahovnicu, simbol srama i užasa, bilo je ravno samoubojstvu. I Hrvati su izvršili samoubojstvo. Misli dakle na tih 12 redarstvenika koji su stradali u onoj akciji u svibnju mjesecu devedeset godine dakle ta, ta gospođa eto piše na takav način evo ima još tih bisara pa ću još jednom pročitati Ovo, ona je i aut, ko autor udžbenika srpskog jezika za, od prvog do osmog razreda koji koriste i osnovne škole koje rade po modelu IC tu u Hrvatskoj i ovako kaže dakle ona je napisala jednu knjigu i 1996. godine u toj knjizi onak piše Ustaši, dakle, Ustaše se uplašiše borbe prsa u prsa, jer samo njih deset mogu da kolju jednog Srbina. Zbog toga se okrenuše Vukovaru, to su hrabri domoljubi vadili decu iz majčinih utroba, nizali lančiće od dečjih prstića, silovali srpske žene i devojke, odsecali glave, vadili oči, spaljivali ljude, radili sve što samo bolesni um može da smisli i Srbi su morali da unište Sotonu. Dakle, ovaj, ne znam, evo, kako razumjeti da osoba sa takvim ovaj, stavovima, sa takvim uh, tekstovima koje potpisuje, danas dobiva novac od Agencije za odgoj i obrazovanje, u Karolcu će održati taj skup od 3. do petak srpnja. Uh, 2022. godine Hrvatski tjednik je poslao ministarstvu uh, obrazovanja upit vezano uz, uz gospođu Snežana šević. Uh, uh, kako je moguće dakle ovaj, da, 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 osoba koja ovakve stvari piše radi u obrazu, u odgojnom sustavu ne međutim ministar funks nije odgovorio ali umjesto odgovora tri mjeseca kasnije nakon tog upita hrvatskog tjednika povodom dana učitelja snježana snježana šević moram dakle reći točno snježana šević je dobila nagradu koju Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske dodjeljuje najboljim prosvjetnim djelatnicima. Znači, zapravo, ministar Fuks je nagradio gospođu Šević, koja piše jel, dakle, da Hrvati su samo iza leđa ili samo kad ih je deset puta više i oni su evo, Srbi su morali uništiti Sotonu, kaže, evo to o Hrvatima gospođa Šević. Hrvatska država plaća Srpsku pravoslavnu crkvu koja je huškala na Hrvatsku, a kao cijela institucija, milioni tamo odlaze, a vi sad tu neka učiteljica neka to to je sitnica i nije neko iznenađenje meni je zanimljivo o kojem je narodno oslobodilačkoj borbi riječ za oslobođenje kojeg naroda i od čega znači u hrvatskoj se još uvijek koristi komunistička terminologija koje je, koju je Europska unija usudila. Postoji niz rezolucija pa odluke Hrvatskog sabora da se mora istražiti povijest jer su je krim, komunisti krivotvorili, ali evo opet neki narodu osobodilački rad, borba neka u neki junaci tamo nekoga od nečega, od nečega oslobađali. To je veći problem. Ali pazite, to je cijeli niz, to su sitne, možda ovako, ne, nije to neka visoka razina, sad ono evo... E da li to, a ne svakom ali, koraku? Ali, ali toga je evo, recimo bio je, bio je ako se sjećate prije 11 godina, uh, hrvatska javnost je potpila slučaj Krešimira Mihajlovića, ravnatelja osnovne škole Petar-Zrinski u Zagrebu, to je vrijeme kad su generali, kod Markač, da, da, bili je haški da. zatvorenici, ne? I e, ravnatelj Mihajlović je u projektu s učenicima i kolegom izradio plakat gdje su bile istaknute fotografije i dvojice generali pisali dole hrvatski mučenici. Ubrzo nakon toga on je smijenjen s dužnosti, on je otac četvora djece, ostaje bez posla otpremnine, mogućnosti da se prijavi na zavod za zapošljavanje, onda je tužio ovaj, e, ministarstvo zbog nepoštivanja ugovora o radu e, prilikom smjene kako mu uručen, otkaz nije dobio otpremninu koja mu je pripadala i pravomoćnom presudom Županijskog suda u Zagrebu e, dobio je pozitivno rješenje te je on od škole dobio određen iznos odštete. Međutim, kasnije se žali škola ili ministarstvo, odlukom Vrhovnog suda taj presuda kasnije je promijenjena, te škola pokrenula novi postupak sudski e, i kojem je tražila da se s kamatama vrati novac. I sad je čovjek tu pod ovrhom sreo sam ga prije možda jedno nekoliko sesija. Ja u principu znam o čemu je stvar, sjećam se tog slučaja, samo a, tada pa i sada mi nije jasno zašto je ono optužen, što je krivo. Da, što je? Ma ne, pa, ako neko zna da mi kaže, meni nije jasno što je krivo učinio da, je. nije je. podržao neku stranu državu u njenoj agresiji, nije radio ništa protiv Hrvatske države, Naprotiv, baš se za nju zalagao i nije mi jasno zbog čega je bilo obtužen. E, ali vidite je još jedan, je detalj vezan za ovu nastavnicu Snežanu Šević. Ne? Tanja Belobrajdić je e, srela, dakle, e, srela je jednu od supruge dvojice od tih pokojnih redarstvenika znači udovice tih yeah. pokojnih redarstvenika i sad navodi u tekstu tanja bilo da je jedno od njih zoru bošnjak suprudu zapovjednika jednog od ubijenih tih 12 redarstvenika stipana bošnjaka kaže potresa se upitala pa zar, za vas jer dobila je otkaz u vinkovačkoj policiji supruga Ona i pitala je pa zar vas nema mjesta u policiji ni u uružbenom, ni u kantinu Uh, nije bilo za smjesno radite, makar kao spremačica. Zora Bošnjak je šutila onda je rekla, uh, djeca su se još školovala. Sin je završio srednju školu, pitala sam barem da prime njega, umjesto mene u Ministarstvu unutarnjih poslova nisu, neko vrijeme sam još, kaže, koristio bolovanje, imala sam 42 godine, mogla sam još raditi, osjećala sam se beskorisno napušteno, kći je nakon diplomiranja dva puta slala molbu za posao u MUP, ali nije ga, dogodio, nije ga dobila. Ne? Međutim, nastavak ide priče, kaže, nakon ovoga objašnjava Tanja Belobradić u tekstu, Branislav Šević, suprug Snežane Sević, koji je prije rata radio kao portir u robnoj kući, Uh, za vrijeme rata, kaže Tanja, za vrijeme rata nosio je uniformu milicije nelegalne tvorevine sa okrajine, obukao je 1992. čim je zaživjela u okupiranom Vukovaru. Nakon mirne reintegracije Hrvatskog podunavlja, on je nasljeđen iz tog krajiškog takozvanog fonda, te je gospo gospodski presučen u Hrvatskog policajca u Mupu, Republika Hrvatske i radio je, sve do svog umirovljenja 2022. godine, nije bio više. Ne? Znači, evo, za, za njega je bilo mjesta u mupu a za udovice ubijenih hrvatskih redarstvenika nije bilo mjesta niti za nje, djecu hrvatskih redarstvenika i to je taj cijeli niz tih nepravdi sad zato kažem onda dragi moji hadezeovci i ljudi, kako možete stajati iza ovakvih iza ovakv... cijelog niza mogli bi iz, iz emisije u emisiju otvaramo ovakve stvari pa kako možete ono u čemu je stvar? Pa, Hrvatska demokratska zajednica ili zaista Đujićeva, Kokarda na glavi, mislim, šta je, gdje ste, tko ste, pa dajte, dajte malo, dajte malo, prispitajte sami sebe, pa ono, u kom pravcu vodite ovu zemlju, na koji način, kako možete ovako dozvoliti da se gazi ovako male ljude, a ili da su ovakvi apsurdi kao ko, ovo što smo sada pričali o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, da evo, da ministarstvo, uprave i pravosuđa se oglušuje na presudu Visokog upravnog suda koji naređuje da, da, se mora registrirati. Evo sad neki Ivan Malenica, nekakav ministar tu kaže neću, jel, nema ojb, nema šta ja znam, nije, nije, nije za, nisu zaklamane stranice, papir je, ne znam, 100 grama, nije 200 i tako dalje. To je prestrašno. To, to ulazimo u prostor ludi, ali ja mislim, ne, ne znam šta vi... Bi... Šta, kako to više komentirati? Ovaj, šta, šta, šta je to Mislim došlo? da je vreme ali... da moramo pomoliti za hrvatski narod. Uvijek moramo moliti za hrvatski narod. Da, ali ja mislim da treba ono ora et la ora, znači i moliti i raditi. Znači, dobro je moliti se, ali molitva sama po sebi nije dovoljna, treba i raditi. Ne, ne, ne znam koji je to, to je, to je, tomislav Ivančić, rekao da da više vrijedi jedna ruka na lopati nego sto onih sklopljenih ove ovaj, koje znači i jedno i drugo ali kako ono, kad, kad, kad se malo kad bi malo pogledali znate ništa novo pod kapom nebeskom ne Isu je s čime bi us, prispodobili usporedili ovakav, ovakvu jednu situaciju ono, posvimašnjeg jednog ne znam je li to bezumje ili to, je li to nebriga ili to sebičnost ili to glupost ili to je to izdaja ili šta? Kako bi to sve opisali? Što se to događa u Hrvatskoj? E, sad nije nešto izuzetno i u drugim zemljama se događaju takve stvari. Dobro, u Hrvatskoj su so jedne gluposti, u Rumunskoj su so drugi, u Bugarskoj su so treće, ali posvuda ima takvih tako da nismo baš neki izuzetak. A, jedna stvar, uvijek zaboravljam reći, pa evo sad sam se sjetio, dobro da se malo produžila emisija. Znači, kad je reč o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, uvijek, a neko od onih koji govore o saboru i posvuda, uvijek se mora dodati da u toj crkvi dolaze neki ustaše, ustašuidi, ekstremni desničari, znači, a, ljudi koji su so unapred etiketirani. Znači, u svim drugim crkvama odlaze verni, vernici, Samo kod nas nikako vjernici, ne. Znači, ali to je kao parola, svi znaju i svi govore na ovaj način. Čak jedan vaš nekadašnji kolega koji je sada kreira istinu, i on govori istu stvar, svi govore istu stvar. Da u Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi dolaze ekstremni desničari i neki drugi ekstremni, ko zna još što. A mislim, i ekstremni desničari imaju pravo na, na život, pa ne, na djelovanje, znači, na molice svrha, Bogu. Svrha, svrha cijele te priče je unapred zastrašiti ljude da ne smiju dolaziti kod nas. Dobro, ali mislim, zakon ne brani ekstremnim desničarima da imaju vjersku zajednicu. E, ne brani, ali sad... E, to je... To je uh, znači, u uh, tom pogledu opet uh, ne postoji neki uh, kako da kažem, neki princip e, gdje bi se mogli uspoređivati neke vjerske zajednice. Uh, znači, е било е репортажа на ХРТ о СПЦ за Ускас и Шибеник. Где от църкви епископ свеченик, четири да, с ове страна по службено и и четворица верника. И репортер пита една от жена на Изаско, она каже, ма я не съм правил савка, съм дошла и така. Значи, омир, оних кои са по службено дужности и, и верники, еден према еден. Kad pogledate reportažu iz središnje crkve na Cvetnom trgu i pobrojite desetak svećenika, desetak pevača, pa službenike, taj čisti, ono je prodaje sveće, 10-20 u TV ekipi, znači oni koji su po službenoj dužnosti s ove strane, njih 50. S druge strane, gdje su vjernici, isto 50. Znači tamo isto jedan prema jedan. U našoj crkvi, где, осим, що я служим, има един певец? Значи нас двоица по службене дужности. Зна, понека дочи и више от 20 люди, 25 до 30. Що значи 10 до 15 пута више от оних, кои као верници долазе, би с оних, кои са там по службене Да. Е... Izdali ste kalendar Hrvatske pravoslavne crkve. Evo Jedna lijepa, tanka knjižica Sami ste rekli, nije problem tiskati, nego je problem to napraviti. <laughs> da, znači, ljudima izgleda da je jednostavno. Jednostavno je tiskati svetovni kalendar koji je svake godine isti kao priješnje godine. Samo moraš paziti, jer možda za jedan dan više ove A kod kalendara, kod pravoslavnog kalendara, gdje se svake godine mijenja uskrs, mora se paziti na puno stvari i mora se oskladiti puno stvari, jer postoji blagdani koji su so fiksni na datum, a drugi koji su so vezani za uskrs. Prije njega, nakon njega i tako dalje. Ali celo to oskladživanje je vrlo komplicirano i redki su so ti u uopće znaju kako to ide, da bi mogli to učiniti. Tako da tiskanje je bilo brzo i jednostavno nakon što sam ja kalendara sastavio. A to je prvi kalendar Hrvatske pravo crkve nakon onog objavljen 1945. Dobro, čemu je, dakle, po čemu se on razlikuje od drugih kalendara crkvenih ili pravoslavnih kalendara, u čemu je njega os, njegova osobnost, specifičnost njega? Znači, prvo da je to kalendar Hrvatske pravoslavne crkve. Rekao sam, komplicirano je općenito sastaviti crkveni kalendar jer se moraju puno stvari uskladiti. A taj je poseban jer je to prvi kalendar Hrvatske pravoslavne crkve od skoro 80 godina kakvi su planovi za dalje ne sad? koliko na kraju onda ljudi očekuju hrvata pravoslavaca nekakav, nekako rješenje nekakvu mogućnost ovaj da eto se mogu negdje otići pomoliti znači mi a, pozivamo sve pravoslavce u hrvatskoj da dođu kod nas jer u hrvatskoj mora postojati pravoslavna crkva hrvatske koja nije neka etni, etnička neka etnička organizacija nego je Cerkva po državi. V pravoslavno Cerkvo, Cerkve Hrvatske, lahko doči, ko hoče. Mi nikome ne postavljamo vprašanje, katere etnične pripadnosti, ali je dio neke manjine ali ni, nama to ni bitno. Nama je bitno, ko hoče, naj dođe, da molimo skupa, ker rečeno je, tam, kjer ste vi, dvoje ili troje okupljeni u mom imenu i ja sam uz vas. Da. Dobro, evo, gospodine Aleksandar, hvala vam lijepo na gostovanju. Mogu vam poželjeti sreću u, u vašem, evo, za sada sizifovskom poslu, ali sam ipak duboko uvjeren da to neće biti epilog kao u slučaju tog grčkog nesretnika. E, ti još nešto za kraj? Pa za kraj mora biti blagoslov, kod bez blagoslova. Blagodanstveno i mirno življenje, u svemu dobar uspjeh, podaj gospode blagovjernom hrvatskom narodu i učinimo o mnoga ljeta. mnoga ljeta. Iz, iz vaših usta u Božje uši, mogli reći. Amin. Evo, ja, toliko za sada. Uh, evo, onda, dragi prijatelji, uh, Živa HDZ, Đujićeva kokarda na glavi. Živa HDZ. Vidimo se za 48 sati.